Švicarska je jedan od najvećih donatora kada je u pitanju uništavanje viškova municije i naoružanja u Bosni i Hercegovini. Osim toga, svojim iskustvima sa prevencijom i borbom protiv prirodnih katastrofa, s najavljenim velikim oborinama mogu pomoći BiH da se ne ponovi 2014. godina. Jer bez obzira na to što nemamo potpisani sporazum ni memorandum o razumijevanju, ipak su značajna ulaganja Švicarske i pomoć prilikom rješavanja određenih bitnih pitanja za Bosnu i Hercegovinu, prije svega mislim na rješavanje viškova naoružanja, obzirom da Švicarska ima svoja značajna iskustva u odgovoru na prirodne katastrofe i nesreće, rekli smo da bi mogli u budućnosti o tome razgovarati. U BiH je stacioniran i određen broj švicarskih vojnika koje je delegacija obišla i uvjerila se u njihovu dobru suradnju sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Mostaru smo kako bismo obišli članove naših oružanih snaga koji su dio EUFOR i ALTE i mi smo došli kako bismo pogledali dakle koji su to njihovi zadaci kojim se bave, jer su oni ovdje da bi dali jedan doprinos miru i sigurnosti. Neizostavno je bilo i pitanje o akcijskom planu BiH za NATO, glavnoj kočnici uspostavljanja vlasti na državnoj razini. Ministrica je izrazila nadu da će doći do rješenja. Zbog nepostojanja konsenzusa ili dovoljnog broja glasova, mi još uvijek nismo glasovali o njemu. Ja očekujem da ćemo naći dovoljno mudrosti da bismo i to riješili. Prema informacijama iz Ministarstva obrane, trenutno je u BiH oko 8000 tona municije i 40000 komada naoružanja koje je neperspektivno i treba ga uništiti. A Švicarska je u tom projektu bitan partner.